Čovjek je stvoren kao gospodar i upravitelj prirode. To svoje upravljanje prirodom on mora pokazati i dokazati najprije u sebi. Ili još bolje rečeno, on može upravljati prirodom ako upravlja prirodom u samome sebi. Što to znači? Čovjek ima svoje tijelo, ima svoju psihu, ima svoju duhovnu dušu. On je čovjek po toj duhovnoj duši, jer duhovna duša je osoba, a osoba je nositelj svih čovjekovih sposobnosti. To znači osoba ima na duhovnoj razini svoju cijelu strukturu i organizam. To je, na primjer, život, to je savjest, to je intelekt, to je srce, to je sloboda, to je svijest, to je transcendencija, to je cjelovitost, to je kreativnost, karakter. To je napokon vjera, ufanje, ljubav, to je memorija. I bezbroj i dakle takvih sposobnosti na svojoj razini. Ali istovremeno čovjek upravlja svojim tijelom i svojom psihom. Naime, čovjek nije tijelo, nego on ima tijelo. Nije psiha, nego ima psihu. Ali on nema sebe kao osobu, nego on jest osoba. I zato od osobe počinje sve. Osoba, to je čovjek kao čovjek. Ta osoba postoji koliko ima život. Život je dakle nešto što osobu čini egzistencijalno postojećom. Život zato treba spašavati kako bismo živjeli i vječno i vremenito. No, kad se radi o čovjeku, dakle, onda je vrlo važno da čovjekova osoba ima vlast nad svojim tijelom. Čovjek može pomicati svoju ruku kako on hoće, glavu, svoje tijelo, noge. Čovjek može svoj jezik pokrenuti kad hoće, otvoriti uši kad hoće, oči zatvoriti ili otvoriti kad hoće. Njega sluša tijelo. Kad tijelo ne sluša čovjeka, onda je ono bolesno. Tijelo ne sluša čovjeka ili onda kad čovjek griješi, radi suprotno od savjesti i od osobnosti čovjeka, ponižava čovjekovu osobnost. Tijelo može dakle nešto činiti zato samo da dobije neki užitak, nešto dobro pojede, neki novac zaradi. To je sve materijalno. Kad god je tijelo neposlušno duhu, onda je čovjekovo tijelo bolesno, teško bolesno. Tako isto na razini psihe. Ako je psiha neposlušna čovjekovu duhu, u bilo kojem predjelu, dakle djelovanja i mišljenja, tada je psiha teško bolesna. To znači da se zdravlje tijela psihe nalazi u duhovnoj duši, u osobnosti čovjeka. Kad čovjek upravlja svojim tijelom i kad tijelo sluša, kad čovjek upravlja svojom psihom i ona ga sluša, tada je čovjek zdrav, tada je cjelovit. Ali tada čovjek može upravljati i prirodom i tada upravlja svime jer ga sve sluša. Prvo dakle što čovjek treba učiniti, to je da bude gospodar u svojoj kući. Da bude gospodar dakle u sebi. Da vlada svojom cjelinom. Da se nijedan dio ne odvaja od njega. Jer čovjek sve mora imati i se mora slušati čovjeka. Neposlušnost čovjeku, njegovoj savjesti i osobnosti je bolest. Rezultira bolešću. Poslušnost savjesti i čovjekovoj osobnosti rezultira zdravljem. To je temeljno pravilo zapravo u našem životu. Kad to jednom spoznamo, bit ćemo zdravi. Čovjek je kruna stvaranja, tako obično kaže teologija. Sveto pismo naime nas obavještava da je Bog stvorio u 6 dana sve drugo, a da je čovjeka stvorio na kraju i da mu je rekao: rastite, množite se i napunite zemlju. Vladajte prirodom, životinjama, biljkama i svim stvorovima na zemlji. Čovjeku je dakle dana vlast nad svime. I čovjek je prema tome vrhunsko biće u stvorenju i stvaranju. Nema ništa u prirodi i nitko u prirodi koji bi mogao biti iznad čovjeka. Međutim,
čovjek iznad sebe ima samo stvoritelja, apsolutni bitak. I čovjekovo zdravlje ovisi o tome da li je poslušan stvoritelju ili ne. Ali čovjekovo vladanje prirodom ovisi o tome da li je čovjek poslušan stvoritelju. Ako čovjek ne sluša stvoritelja, ako čovjek živi u grijehu i u zlu, on ne može vladati prirodom, ona se njemu otima, ona radi protiv njega, ona ga čini bolesnim i želi ga zatrti. Čim čovjek radi, dakle, protiv stvorenja, protiv zakona koji je u fizikalnom, u biološkom i moralnom pogledu tu, taj čovjek ne može uspjeti. Tog čovjeka će pokopati njegovi vlastiti novci, njegove vlastite kuće. Njega će pokopati priroda, njegovo vlastito tijelo će oboljeti od najtežih bolesti i to vrlo brzo. To je jednostavno znanstveno dokazano. Da je nemoguće biti moralno zao i biti zdrav. Možeš biti samo za neko vrijeme. A onda padaš i gubiš sve. Zato čovjeka treba sve slušati. A on treba slušati stvoritelja. Međutim, da bi čovjeka sve slušalo, on treba slušati stvoritelja. I ako čovjek vidi da ga ne sluša bilo što u prirodi, to je samo znak da on ne sluša stvoritelja. Kad čovjek sluša stvoritelja, onda vlada prirodom, onda može praviti čudesa kao Isus. Isus je mogao činiti čudesa, Isus je vladao prirodom zato što je Bog s jedne strane. Ali i kao čovjek je mogao vladati, jer je bio savršeno čist, savršeno povezan s Ocem. Ne samo da je kao Božji sin bio povezan s Ocem, nego je svaki dan, do kasno u noć i svako jutro, rano prije sunca ustajao da bi razgovarao sa svojim Ocem, da bi bio s njime u dosluhu, da bi bio zajedno s njime. Ta molitva ujutro i navečer bila Isusova vrhunska snaga, ali vrhunski užitak. Jer sva njegova čežnja, sve što Isus jest u Otcu. On i Otac su jedno, kaže Isus. I zato on ljubio molitvu i zato bio sretan u molitvi. Želi li čovjek, dakle, napraviti red u prirodi? Želi li da priroda bude za čovjeka, a ne protiv? Želi li čovjek da bude zdrav i da uništi bolesti i nepravde i ratove? Onda postoji samo jedan put. Biti u dosluhu sa stvoriteljem. A to praktički znači raditi kao Isus. Svaki dan imati vremena da budeš sa svojim Ocem nebeskim. Jer ako je Bog naš Otac, a to nas Isus uči, Oče naš, da molimo. Ako je Bog naš Otac, onda znači da mi kao njegovi sinovi i kćeri možemo biti sretni samo ako smo s Ocem zajedno. Ako upijamo njegovu veličinu, njegovu ljubav, njegovu prisutnost. Evo kako postoji zakonitost jednostavno u nama i u svijetu. I moramo početi znanstveno to sve proučavati, da jedan puta budemo uvjerljivi. Bog je naša sudbina. Dobro je naša sudbina. Bez toga mi ne možemo živjeti. U hagioterapiji postoje 4 bitna, temeljna lijeka koja temeljito liječe, koja u temelju zahvaćaju čovjeka u svim njegovim bolestima. Sjetimo se da su zapravo sve bolesti čovjeka, i somatske i psihičke, a ne samo duhovne, uzrokovane grijehom. A grijeh je neposlušnost stvoritelju. Rekli smo, ako je tijelo neposlušno čovjeku, njegovoj savjesti, njegovoj osobnosti, tada taj organ, to tijelo je bolesno. Ono nema od čega živjeti, ono nema duše, ono nema života. Tako i kad su ljudi ostavili stvoritelja, kad ga nisu slušali, postali neposlušni, oni su postali bolesni. Cijelo čovječanstvo je bolesno. Mi to zovemo grešni. Svi smo grešni, svi smo u grijehu, robovi smo zla i grijeha. Prema tome, povratak naš je samo da dođemo stvoritelju. A stvoritelju možemo doći upravo preko takozvani transcendentala. Stvoritelj je apsolutni bitak. Taj bitak ima 4 bitne kvalitete. Da je on jedan, da je on dobar, da je istinit i da je on lijep. Prema tome, kad god smo dobri, onda moramo misliti, to je dobrota stvoritelja, Oca nebeskoga. Ako je on dobar, onda znači da nas Bog prihvaća, da nas on ljubi, da on uživa što mi postojimo, da nas ničim ne sudi, nego da nas želi osloboditi i oprostiti nam, da on s nama
i da dopušta da se razvijemo slobodni, bez ikakvih ograničenja. Samo jedno nam treba, biti s njime u dosluhu. I tada je naša sloboda beskrajna. Također, Bog je jedan, stvoritelj je jedan, bitak je jedan. A sjetimo se, ljudi postaju jedno kad se ljube. Što je ljubav? Ljubav je sjedinjenje među ljudima. Kad se dva prijatelja sjedine, onda su oni jedna duša u dva tijela. Kad se bračni par sjedine, onda su oni jedno tijelo, kaže Isus. Muško i žensko postaju jedno tijelo. Ljubav zapravo ništa drugo nego sjediniti se s drugim, darovat se drugome kako bi drugi ozdravio, oživio i kroz mene našao stvoritelja i smisao života. Ljubav je dakle neki način podmetnuti leđa drugome da bi on živio. Dati sebe drugome kao lijek, biti za drugoga. Ljubav imati sućuti za onoga koji pati jer se gubi. I zato tamo gdje je on okrnjen, ja stavljam svoju dušu, svoje tijelo, svoje biće, da bi on postao cjelovit i bio sposoban izvući se, postati zdrav. Zatim treća kvaliteta ili transcendental je istina. Kad čovjek osjeti da je ljubljen i kad osjeti da je dobrota prostor u kojem može neizmjerno se razvijati, tada čovjek može o sebi reći istinu, može priznati svoju istinu, može uvidjeti svoju istinu, on se ne boji svoje istine. A kad je istina, ona ga oslobađa. Onda je čovjek u Isusu. Onda je slobodan. I četvrto je ljepota. Kad je čovjek zao, kad je ovisnik, kad griješi, kad je negativan, tada je prljav, odvratan. Tada je poput močvare koja smrdi. Kad čovjek griješi, negativno misli, govori ružno, kad se opija, kada je rob raznih strasti i raznih poroka, tada je on poput rijeke koja je potekla, a onda zastala i postala močvara. A močvara je odvratna, prljava. Močvara je kaljava, močvara smrdi. Močvara je nemoguća. Ružnoća je upravo močvara. I zato povratak čovjeka ljepoti. Oprati ga, očistiti ga, vratiti ga ono iskonsko ljepoti, očistiti njegovu savjest, očistiti njegove riječi, njegova djela, njegovu volju, da bude ponovno čista, da bude usmjerena na dobro, na istinu, na ljubav. Tada se ponovno čovjek oslobađa, njegova rijeka života poteče, jer se može razvijati. To su 4 temeljna lijeka. To znači biti jedinstven, sjedinjen s drugima. Drugo, biti dobar. Treće, biti u istini. I četvrto, biti lijep. Pokušaj, pa ćeš vidjeti kako to duboko liječi.